Poštovani narode, također i policija, svi ste vi građani Republike Hrvatske. Pitanje ovo ime Republike Hrvatske koliko je zapravo još suverenost u našim rukama, jer smo je predali 2013. godine Europskoj uniji. Jedna suverenost je također bila i monetarna suverenost, znači naša nacionalna kuna. Kuna kao takva je ništa drugo nego proizvod. Dakle, tiska se, ima autorsko pravo i ima navodno nekakvu vrijednost. Postavite si pitanje šta kada dvije tvrtke, Hrvatska narodna banka i Narodna banka Hrvatske, odu u stečaj, odnosno zatvore se i taj proizvod više neće imati nikakvu vrijednost. Dakle, oni će devalvirati sve što ste vi stvarali svojom krvlju i mukom i prebaciti to na euro. Dakle, Hrvatska narodna banka se seli u Brisel. Da vam objasnim samo situaciju što to znači za vas. Ako se desi ponovno neprirodna nepogoda kao što je bila u Petrinji, neće Sabor izglasavati dodatna sredstva, nego će opet morati pitati u Brisel glavonje da im odobre određena sredstva da pomognu našim ljudima. A neću ni spominjati kako naši ljudi žive u Petrinji, evo skoro nakon 1,5 dana prirodne katastrofe potresa. U kontejnerima smrzavaju se, a prije par dana je i maloljetno dijete umrlo od pothlađivanja. Nadalje, morate shvatiti, ova inflacija koja će nas sada uništiti sirotinju i srednji stalež, da će se samo povećavati. A razlog je jedan vrlo profesionalni članak koji je izašao u Jutarnjem listu, da Italija, Grčka i Španjolska izlaze, najavljuju izlazak iz Europske unije. To znači ogromna inflacija, odnosno udar na druge članice Europske unije. Zato što će ta novčana sredstva se morati preliti opet na članicu Europske unije, povećati znači veliku financijsku izloženost i ono što ste vi imali za 100.000 eura vrijednosti, zbog inflacije će vrijediti 50.000 eura. Dakle, pljačka, nemoral, uništavanje hrvatskog nacionalnog identiteta, mi više nemamo uopće naše privatno vlasništvo. Novac koji su nam uzeli, koji smo stvarali naše djedovi i bake, da bi kupili nekretnine, da bi prehranili svoju djecu, oni uzimaju još jedinu suverenost. Druga suverenost je evo ove zastave koje imamo kao nekakav nacionalni ponos. Kad nam uzmu suverenost u valuti, doći će ono što se najavljuje, digitalna valuta, kontrola, ko smije jest, ko ne smije i smrt. Smrt ljudima i općenito nadi u neki bolji život. Ja volim to kroz primjere objašnjavati da shvatite šta to znači. Svi ste bili ovršeni, blokirani su vam računi. Šta će se desiti kad vam dođe prijatelj ili susjed zatraži 5 kuna ili 10 kuna za kruh? Ili prosjaci da isprose kunu? Sve će biti digitalno, bankomati će biti pod kontrolom i nećete više upravljati svojom imovinom. Dakle, guzonje i šefovi iz Brisela uz našeg veleizdajnika premijera će kontrolirati što vi posjedujete i što ćete jest i da li ćete smjeti živjeti. Dakle, ovdje nisu više samo kršenje temeljnih ljudskih prava koje navodno odlučuje se u Strasbourgu. Ovdje je potpuni nemoral i pljačka hrvatskog naroda. Ja ovdje spominjem također i policiju. Policija je dio naroda. Trebala bi štititi temeljem zakona o policiji članak 2, Ustav i zakon. A šta je ovdje nego kazneno djelo veleizdaje? Ako mi izdajemo našu vlastitu nacionalnu valutu, ono što smo mi stvarali, imamo radnog staža, a ne ove guzonje koje u Saboru odlučuju navodno u ime naroda. Lažirani su izbori, lažirana je volja naroda. Dakle, mi imamo temeljno ustavno pravo, sukladno članku 106 Zakona o kaznenom postupku, za svaku sumnju da je počinjeno kazneno djelo izvršiti građansko uhićenje i zvati policiju da uhiti osobe koje su pod sumnjom da su počinile to kazneno djelo. A što se dešava? Kaznene prijave stoje u DORH-u, korumpiranom pravosuđu i općenito ovom nemoralu društva. Daću vam samo za primjer. Unazad 10 godina
bio sam kontrolor za popis stanovništva 2021. godine. Nije iselilo 500.000 kako naš premijer kaže. Preko 1.000.000 Hrvata. Daću vam samo kao primjer. U Auschwitzu su spalili i ubili preko 5 miliona Židova. Sve je bilo po zakonu. A danas se po zakonu iseljava 1.000.000 Hrvata. Otima se i pljačka se hrvatska imovina. Gdje je više nacionalni identitet? Ja sam bio časni hrvatski vojnik, ali sram je više za ovakvu državu. Ovdje države nema, ovdje je samo pljačka i kriminal. Uhljeba, ubojica i osuđenih kriminalaca koji u Saboru nama odlučuju kako ćemo živjeti. Dakle, tome mora doći kraj. Još bi jedno samo napomenuo. Hrvatska policija ima prosjek plaće između 5.500 do 7.000 kuna. Ovisi o koeficijentu složenosti poslova. Pa dajte se zapitajte zašto vaš vrhovni zapovjednik Andrej Plenković ima sada po novom koeficijentu 2.500 kuna veću plaću. Kada ćete vi dobiti zasluženo svoje plaće, svoje prekovremene, svoje smrzavanje znači na ulici? Dok oni gužonje gore trpaju u svoje nezasitne guzice, vaša djeca doma gladuju. Vi birate u dućanima salamu na akciji, ono što je jeftinije, ono što je istekao rok trajanja. A sada kada euro dođe, objasnit ću i to, ovaj zaštićeni fiksni tečaj koji oni napominju. Dakle, i to je laž. Sve to lijepo stoji na papiru u teoriji. A šta će biti kad u bankomatima više neće biti dovoljno novaca? Gdje ćete to mijenjati? Dakle, stoji da u Hrvatskoj ima preko 240 milijardi kuna koji će trebati izvršiti konverziju u euro. Uz to, dug države prelazi sada preko 360 milijardi kuna. Dakle, jedino ću još sada napomenuti, 2019. godine je bila tajna sjednica vlade gore u Saboru, gdje su oni sve ovo lijepo isplanirali kako će bez referenduma naroda, dakle bez volje i odluke naroda, odlučiti da zamijene vašu valutu za nečiju tuđu valutu. Također moram napomenuti da nisu sve članice Europske unije išle ovako kao guske u magli kao Hrvatska. Imaju svoju vlastitu nacionalnu valutu, iako su članice Europske unije. Dakle, moramo se zapitati tko to dobiva debeli podmazan vrat da se uvede euro i zamijeni kuna. Dakle, to je pitanje koje treba postavljati u medijima. Uz to, napomena također. Dakle, euro, kao što sam rekao, neće se tiskati u Hrvatskoj nego u Briselu. Hrvatska jedino što je imala kapitalnu štednju su bile nekretnine. Pitajte se koliko će treba da vam daju još porez na nekretnine, da je to malo što imate, barem mislite da imate privatnog vlasništva, pređe u njihove prljave lopovske ruke. I ono najbitnije, evo kaže od 1.1. službena je valuta euro. Dakle, ponovio sam, kada je bio referendum ili bilo kako javno pitanje da se izglasa od strane naroda, da li je to stvarno volja naroda i da li smo mi htjeli euro? Hvala vam.